umiješat se u slikarstvo Zvonimira Šepata javio kao neočekivani udar. Ovaj slikar, slično onom biblijskom Pavlovom obraćenju, oslijepio za sve svoje ranije motive. Šepat nije samo otkrio sebe u ovoj vivaldijevskoj svečanosti Pelješkog proljeća. Za hrvatsko je slikarstvo otkrio zametenu stazu koju su davno iskrčili Medović i Crnčić. Otkriće Pelješca očito je za Zvonimira Šepata presudni trenutak koji će ostaviti duboki trag u njegovom slikarstvu. Postoje nadahnuti obrati koji nemaju svoje objašnjenje, kako, zbog čega i u kojem trenutku dolazi do preloma u stvaralačkom procesu. Trebalo je proći skoro četvrt slikarskog stoljeća da Šepat na tragovima Celestina Medovića otkrije na Pelješcu ono što je u njemu bilo duboko skriveno u slojevima podsvijesti, što je, tako rekuć, u jednom trenutku snažno i nezaustavljivo provalilo i u njega. Šepat nije promijenio svoju prirodu, nije iznevjerio svoju lirsku osjetljivost. U susretu s kolorizmom nije se prepustio demonima ekspresionizma. I dalje ostaje melankolični lirik, stvaralac za kojeg je slikarstvo most koji ga povezuje s obalom stvaralačke radosti, s nježnom ljepotom i vedrinom življenja. Njegov je kolorit sordinantan. On drži boju pod ključem svoje profinjene senzibilnosti. Kako u jedva čujnim pijanisimima akvarela, tako i u uljima olujnih marina i titravog paškog kamenjara. Naša se ljudska sudbina, bez sumnje, podjednako očituje u dramatičnom kao i u lirskom, i u tome slikarov izbor mora biti u suglasju s njegovom prirodom. Šepat je nedvosmisleno ukazao na svoj izbor, za njega jedino moguć, i nije okrenuo leđa čovjekovoj dramatičnoj sudbini. Shvatio je da svoju misiju umjetnika može ispuniti jedino kao lirski pjesnik. I u tome je od početka nepopustljiv i nepomirljiv. Upravo tu treba tražiti sve razloge Šepatovo opredjeljenja. Razloge zbog kojih slika onako kako slika. Što slika i zbog čega slika. S ovim pelješkim ciklusom jasno vidimo Šepata na liniji Medović-Crnčić, ni u kom slučaju kao epigona, nego kao nastavljača jedne tradicije. Vidimo slikara koji se nakon dugogodišnjeg odbijanja nefigurativaca od literature vraća mediteranskom motivu, poput hodočasnika u potrazi za posvećenim mjestima. Ima u tome nečeg dirljivog, kao u onom biblijskom povratku izgubljenog sina. Ovim je dakako dosljedno povukao i sve posljedice koje proizlaze iz ovog povratka. Mislimo na slikarske posljedice, prvenstveno na onu familijarizaciju oblika i boje.
Ponesen mediteranskim svjetlom, kolorističkom bujicom tog Medovićevskog pelješkog krajolika, Šepat nije samo otkrio sebe u ovoj Vivaldijevskoj mediteranskoj svečanosti pelješkog proljeća. On je za hrvatsko slikarstvo otkrio jednu davno zametenu stazu koju su prije njega iskrčili Medović i Crnčić. Pred nama je slikar čija je vizija prožeta svjetlom i radošću, tako potrebnih nakon rasula dogmatičkih i autoritativnih modela. Mi mu, samo u ime budućnosti, možemo zaželjeti dobrodošlicu u prošlosti.